Odilon, da krenemo odmah od onog nekako najzanimljivijeg. Ti sada ovdje u Hrvatskoj djeluješ kao misionar, dakle na temelju sporazuma između tvoje biskupije i Zagrebačke nadbiskupije. Evo pa reci nam kako si došao, kako se jedan Beninac našao u Hrvatskoj? Da, to je vjerojatno iskustvo ili istina koja je dosta poznata mnogima u javnosti, ali evo vrijedi ponoviti da je to zahvaljujući hrvatskim misionarima koji su nekada djelovali u mojoj afričkoj biskupiji Porto Novo, najprije veličasni Franjo Jačmenica, za kojega kažem da je on otvorio vrata Benina svim hrvatskim misionarima i misionarkama koje su možda trenutno tamo, zatim veličasni Toni Štefan koji je sada nacionalni ravnatelj papinskih misijskih dijela ovdje u Republici Hrvatskoj. Dakle, nakon što je veličasni Franjo završio, odnosno Toni završio svoje poslanje tamo, tako su se biskupi dogovorili da evo, dođem ovdje nastaviti studij kao bogoslov, kao student. I evo, nakon toga 2009. sam se zaredio za svećenika i na poziv našega nadbiskupa Josipa Bozanića, moj biskup tamo, tadašnji biskup, sada pokojni, me pustio da budem ovdje u službi. Evo, smatraju to svojevrsnom misijom, tako da sam misionar u Hrvatskoj, već po tome što sam napustio svoju rodnu biskupiju i sada djelujem u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Evo, već od 2009. kada sam se zaredio za svećenika kroz razne službe i danas kao sveučilišni kapelan na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Ti si na neki način, evo, tvoja crkva, Beninska crkva, ti si dobio, Hrvatska crkva je Beninu podarila misionare, ove svećenike koje si spomenuo. U Beninu djeluju i naše Marijine sestre od Čudotvorne medaljice, koje su prije više od 35 godina došle kao misionarke. I u stvari, oni su tamo kroz svoj misionarski rad su tebe dotaknuli, ti si dobio zvanje i postao svećenik i sada je tvoja biskupija tebe dala Hrvatskoj. To je, možemo reći da je to nova paradigma misijskog poslanja crkve danas, koja nije više pitanje odlaska misionara nije više jednosmjerna paradigma, nego je to dvosmjerna, bismo rekli. Dakle, moja prisutnost ovdje ne znači da Hrvatskoj crkvi treba stvarno misionara, nego jednostavno to je međusobno obogaćivanje. Dakle, da misionari kao što su odlazili nekad u Afriku, pa su obogatili taj kontinent svojim radom, pa imamo sada dosta domaćih svećenika, tako i ti domaći svećenici mogu imati i europsko iskustvo, mogu je obogatiti europsku crkvu. Tako da to je sada postala dvosmjerna stvarnost i to je nova, rekao bih, nova dimenzija misijskog djelovanja crkve i to je nešto što je lijepo. Pa da, i evangelizacije, novih načina evangelizacije u krajnjoj liniji gdje svaki čovjek donosi svoje bogatstvo sa sobom. Ti si, dakle, se rodio, vas ima sedmero braće i sestara, ti si se rodio kao prvo muško dijete, jel tako? Rekao si mi da ovi ožici koji imaš na licu, da je to u stvari... Dakle, moji roditelji su mi stavili taj znak, to je naš obiteljski znak. U afričkom kontekstu ima različitih značenja, ali evo, u mom slučaju to je obiteljski znak jer sam prvo muško dijete, imam tri starije sestre i prvo muško dijete mora nositi taj obiteljski znak jer djevojke, odnosno kćeri, se udaju, ali sinovi ostaju doma i ti sinovi moraju nastaviti obiteljsku lozu kroz potomstvo. I evo, zato su meni stavili taj znak, premda moj mlađi brat nema, ali evo, s obzirom da sam prvi, onda sam to nosio taj znak. Ali ja obično kažem da sam prevario svoje roditelje time što sam otišao za svećenika. Da, ali šalili smo se prije ove emisije kako tvoj otac je, dakle, bio musliman, tako? Njegova obitelj je bila muslimanska, tvoji bratići i sestrične odlaze i dan danas molice, klanjaju u džamiju, a tvoja majka je, njezini roditelji su bili animisti, a ona je prihvatila katoličanstvo i onda je ona... Je, dakle, s jedne i s druge strane, s očeve strane, kao i s majčine strane, roditelji su bili animisti, to znači oni su pripadali tim domaćim tradicionalnim religijama koji su zapravo više mnogo bošvo, to su takve religije. I otac je se obratio međuvremenu u muslimansku vjeru dok nije upoznao majku. Kada su se upoznali, a u međuvremenu se majka obratila u katoličku vjeru na temelju evo, upravo djelovanja misionara. I onda su se sreli, evo, s obzirom da majka bila dovoljno čvrsta i rekla da ako želi vjenčanje ovdje, onda mora se prebaciti
ulaziti u njegu, u njezinu vjeru. Tako se i moj otac obratio iz ljubavi prema svojoj ženi u katoličku vjeru i mi smo se svi kao djeca njihova, mi smo se svi rodili u katoličkoj vjeri. Tako da je i kršteni kao djeca u katoličkoj vjeri. Prema tome možemo reći da je to jedan zanimljiv susret, ali isto tako spremnost žrtvovati se, odnosno odreći se nečega svoga radi svoje žene. I Bogu hvala, iz te obitelji imaju danas svećenika, imaju i djecu koja imaš su... Imaš dvadesetak nečaka i nečaklja. Tako imam 21 nečaka i ima drugi koji su još na putu koji dolaze. I Bogu hvala, to je jedna velika obitelj, ali koja je ujedno jedna kršćanska katolička obitelj. Da, ja sam imala priliku tvoju mamu upoznat kad sam posjetila Benin tako me dirnula, jer kad sam putovala u Benin, ti si mi donio jedan kofer da ponesem sa sobom za njih, a onda kad sam se vraćala iz Benina, je tvoja obitelj poslala kofer za tebe. Onda sam ja sam ih pitala tvoju sestru, pa dobro, ja ću ponijeti, ali samo nema unutra ništa radi čeg me mogu zaustaviti na granici. Ona meni kaže, samo hrana. Samo hrana, tako je, samo hrana. Da te nahrane. Što sam stariji, nekako me to vidim koliko je važno ne zaboraviti, rekao bih, neke stvari koje su dali poseban okus, rekao bih, svome djetinstvu, i to je pitanje naša domaća hrana. Tako da, biti kada idem u Hrvatsku, nosim bombone, čokolade, što mogu djeci tamo dijeliti, a kada se vraćam, onda punim kofer hranom, što je dozvoljeno, jer nije opet sve dozvoljeno. Tako da, to je nešto što je, evo, to je u našoj krvi, ne možemo baš sve zaboraviti.